Već rutinerski u timu Majcan imaju pripremljenu i majicu sa brojem 1 sigurno. Bravo, pobjeda danas za Lorisa i naravno obranje naslov prvaka. Brzi smo danas, mogu vam reći, svaka čast. Svaka čast. Evo mi dakle i službeni rezultati i treće mjesto Jembrek. Kako je službeni poredak i ovdje, iako smo već to i rekli, ali eto ga. Jembrek Mare je osvojio šestu poziciju, Jagodić Mate i Titu, Višak Ivan četvrtu, a prva trojica Moćibob, Čiko i Majcan, pa evo molimo odmah njih da krenu prema našem. To je otac Nije. Nije, tu je. Tu je potpuno. A, sad ćemo ovaj... Pa ćete li dotak ima mlađe od njega? Gras je bajka! Ne zna se koja utrka je bolja od koje, evo go znači lagano idu prema podiju. Radić, Požega. Ako smo skrenuli tamo, Dimi Andrej. Možemo. Bravo, Toni! Treće mjesto, klasa 6. Ajde, evo. Možemo? Da, da, evo, imamo još, dolazi nam. Treće mjesto, evo ide prema podiju, Vedran Moćibov. Bravo Vedran, rekao si da je to stok motocikl. Stok motocikl, Vedran Moćibov ove godine vozi za motoklub Križevce. Možemo dalje, idemo na drugo mjesto. Antonio Čiko! I prvo mjesto i veliki pljesak za dvostrukog i novog prvaka Hrvatske 2022. u klasi 6. Majcan Lori! Bravo Loris! Dobro su ti dali ovo ime. Takav spektakl. Da, dobio ime po Lorisu. Papirosiću. Bravo Mićo! Mićo, stani na prvo mjesto. Ipak ti igraš u prvoj ligi. Ovo je utaka je bila spektakularna. Klopica, osuđenje. A mi ćemo dalje.
prvakom sam novim, starim Hrvatske, da ti prvo čestitam. Bobi Vagec, hvala lijepo. Ostala je još jedna utrka, ali nam je Loris osvojio prvenstvo, znači danas možeš mirno proći. Pa danas zapravo vozim prvi put ono, bez ikakvog pritiska, to je zapravo prvi put u karijeri da nemam nikakav pritisak jer sam odradio posao prije završetka zapravo. I eto, zapravo jako sam sretan i svi ciljevi koji sam si postavio ove godine su ispunjeni. Osvojio sam, tj. Obranio sam titulu prvaka, pokazao sam da to nije bilo slučajno prošle godine protiv jakog Ivana Viška. Ove godine njega nije bilo baš, pa je njegovo mjesto zauzeo Antonio Čiko, ali sam uspio nekako se odvojiti od njih i pokazao sam da se moj trud i žrtva i sve što radim, dajem sebe 100% u to, se ipak isplatilo na kraju, jer sam dosta nadmoćno osvojio novu titulu prvaka i na što sam jako ponosan, pogotovo isto na ovu utrku koja je bila jučer, gdje sam uspio pobijediti i svoj cilj osobni postaviti, popraviti rekord staze u klasi 600, koji je i prije bio moj, sad sam ga malo popravio, tako da ono, ciljevi su za Požegu ispunjeni, a danas vozimo bez pritiska, pa šta bude. Naravno, ciljamo na prvo mjesto. Da, pogotovo kad voziš bez pritiska, drago mi je da. Zbog tebe. Čestitam cijelom tvojem timu, tati, da. Ostalima koji te prate. I... Hvala lijepo, naravno ne bi ništa bilo moguće bez njih, oni su oni iza mene uvijek pomažu, desna ruka, za sve su tu, isto kao i moji sponzori, tako da ja sam samo jedan mali kotačić u tome. Ja ti želim da do godine isto nastaviš tu, znači ako osvojiš iduće godine prvenstvo, kaže ti se zlatna kaciga. Da, to je onako jedna čast koju bi volio imati, da osvojim zlatnu kacigu u brzincima. Što nije baš puno ljudi pošlo za rukom, tako da i iduću godinu ostajem u klasi 600 s ovim motorom, tako da imamo još taj cilj za ispuniti, onda ćemo vidjeti za dalje, možda povratak tamo gdje je sve počelo u klasu 1000. Znači to su ti planovi za budućnost? Pa recimo, da, recimo, to je to. Lepo stoji ova brojka, paše ti fantastično i na motor i tebi. Hvala lijepo, ja da. Ja ti želim svu sreću da uspješ u svim svojim planovima i... Hvala. Sretno. To je to, hvala lijepo. Eto, pozdrav tebi i gledateljima.
počelo, čekamo signal iz režije kod podija. Mislim da smo spremni. Jesmo. Treće mjesto, šesto super stoke, motoklub Križevci. Močibob Vedran, Kawasaki ZX6R. Drugo mjesto ovo je klasi Ivan Višak, motoklub Križevci. I prvo mjesto Loris Majcan, prvi hrvatski motoklub Zagreb. Veliki pljesak za ovu trojicu koji su napravili pravi spektakl ovdje danas. Eto, a mi krećemo dalje sa programom utrživanja. Molimo još jednom vozače da vrate transpondere u mjernu službu, svi koji su završili utrke, da vrate transpondere. A sada nam Slavenko ide da vidimo koja klasa točno. Koja klasa nam Slavenko sada ide? Pa skini sunčane naočale pa ćeš vidjeti, ovdje sam ti stavio, dakle šta piše. TMU 300 Super Sport, imamo rezultate od jučer ovdje i bit će zaista jedna neizvjesna utrka jer je 5 bodova razlike. DDL i KG, Bilenardo Davide, Karlo Gršić. 5 bodova. Tako je, jučer je Davide bio bolji, smanjio je na 5 i ima više pobjeda. Znači, ako bi on danas pobjedio, onda bi on pobjedio. Tako je, znači u ukupnom poretku bi imao isti broj bodova, ali bi pobjedio s obzirom na ukupni broj, tako ide, broj pobjeda. Ko ima veći broj pobjeda, ako su izjednačeni, onda on je pobjedio. Tako da će biti ipak možda nešto za obitelj Milenardo, a to ćemo doznati uskoro, će nam izaći na stazu. U 14.35, u 14.45 bi trebao biti start utrke u klasi 300.